kapitalizmom socijalističkih korijena stigli smo tako do kraja još jedne panorame. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Do sutra. Doviđenja. Prosvjed upozorenja baranjskih seljaka zbog prijedloga zakona o raspolaganju državnim poljoprivrednim zemljištem. U Vinkovcima otvorena socijalna samoposluga. Ena Šarac, još jedna mlada djevojka oko čijeg se ozdravljenja u humanitarnoj akciji ujedinila cijela zemlja. Dobro večer. 5 minuta prije podneva seljaci su u Baranji počeli novi prosvjed sa starim zahtjevima. A među razlozima za ovaj prosvjed naveli su nešto novo, a to je arogantno ponašanje ministra financija Slavka Linića prema njima. Isplata poticaja, legalizacija objekata za 1 kunu, revizija poljoprivrednog zemljišta danog u dugogodišnju koncesiju po 300 kuna tek su dio zahtjeva prosvjednika. Naši zahtjevi prema resornom ministarstvu su ukidanje ili dorada zakona o poljoprivrednom zemljištu, dosadašnji posjednik i OPG glavni prioritet, a ne gospodarski program koji je trenutno prioritet. Prosvjednici nam kažu dok čekaju poticaje, neplaćeni računi se gomilaju, a banke nemaju razumijevanja. Obavili smo jesensku sjetvu, istrošili se, čekali smo obećanje da dobijemo neke novce i do danas ništa. Trebamo svi kredite platiti i obaveze i sve to. Ako mi ne platimo, nama kamate idu. Osim neplaćenih poticaja, kažu, dodatan im je problem Zakon o poljoprivrednom zemljištu. Tu smo mi apsolutni gubitnici. Mi nemamo šanse dobiti s obzirom na to bodovanje. Ne? A najviše bodova nose 50 bodova, to velike firme samo mogu priuštiti sebi. Prosvjednici ne otklanjaju ni mogućnost raspisivanja referenduma o raspodjeli državnog zemljišta. Nije zaboravljen ni ministar poljoprivrede Jakovina. Bojimo se samo da ne doživimo sudbinu Titanika ili najmanju ruku Konkordije, gdje se izvrnuo brod, a dok je kapetan kao naš ministar koji se oženio u subotu, čim je popio čašu hrvatskog mlijeka, odmah se oženio. Šta dokazuje da naše mlijeko zdravo? Komentirane su i izjave ministra financija Linića. To je uvreda ljudskog dostojanstva maloga čovjeka. Kakve su to izjave nas nazivati parazitima državnog proračuna? I on bi najrađe nas potopio u ovoj Dravi i da nas nema. A za primjer prosvjednici uzimaju državni novac uložen u brodogradilišta. Dok se kriza produbljuje, nažalost sve više onih koji trebaju pomoć. U organizaciji udruge Mladi protiv gladi u Vinkovcima je otvorena socijalna samoposluga. U njoj će svi socijalno ugroženi stanovnici toga grada i okolice na temelju bodova utvrđenih prema primanjima besplatno podizati hranu i higijenske potrepštine. Vinkovačka obitelj Cikač već 4 godine živi u potpunome mraku uz svijeće i baterijsku lampu. Nekad se udarim ili u stolicu ili bilo gdje, a najviše se bojim za svog sina zato što mi je teško, ne daj Bože da padne i slomi ruku, nogu. Mjesečna primanja ne prelaze im 300 kuna. Skupljaju boce i staro željezo i više su gladni nego siti. To mi je najgore jer ne mogu prste djetetu dati, ne mogu kruha mu dati. Ako nemam, onda se moram boriti radi njega, ne radi se. Dobri ljudi spojili su one koje imaju i nemaju. Prva socijalna samoposluga nahranit će Cikačeve i sve obitelji sličnih životnih priča. U akciju su se uključile sve vinkovačke osnovne i srednje škole, poduzeća, ljudi s ulice. Nevjerojatno je da toliko ljudi teško živi tu oko nas. Mi smo slijepi, doslovce smo slijepi na njihove potrebe. U najistočnoj županiji čak 22.000 ljudi ne radi. Samo na području Vinkovaca 400 gladnih obitelji. To je socijalna slika Slavonije. Iz godine u godinu sve tamnija. A naša je gošća Jelena Gilja, predsjednica udruge Mladi protiv gladi. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer. Evo, socijalna samoposluga otvorena službeno u subotu, danas je ponedjeljak. Ima li odaziva? Ima odaziva, da, upravo sad u ovom trenutku na desetke ljudi čeka pred trgovinom za pomoć, a isto tako ljudi se masovno javljaju kako bi donirali nešto.
Kako to uopće funkcionira sve? Dakle, od kuda hrana, ko daje, tko može dobiti, kako ste vi to zamislili? Pa evo, hranu smo prikupljali po osnovnim i srednjim školama, to nam je bila prva akcija. U budućnosti ćemo ići na trgovačke lance, tako da će svaki građanin moći ostaviti u našoj košarici nešto, izvaditi svoje košarice, donirati, a s druge strane svaki građanin može doći kod nas u socijalnu samoposlugu u popodnevnim satima od 5 do 7 i donijeti uglavnom nepokvarljive namirnice i higijenske potrepštine. To su vam brašno, šećer, ulje, sol, riža i tako dalje. Rekli ste mi prije ovoga razgovora da niste očekivali takav medijski odaziv. Da, to smo još smo u šoku. Mi smo mislili samo prikupljat ćemo hranu, dijelit ćemo ljudima. Nismo znali da će to toliko odjeknuti na razini cijele Hrvatske. Uopće se ne možemo snaći u tom svom medijskom prostoru. Jel? Recimo sada nešto o udruzi. Sam naziv Mladi protiv gladi već dovoljno govori. Koliko dugo postojite, koga okupljate? Pa evo, neformalno radimo već 2 godine, a prošle godine u 10. mjesecu smo baš pravno zaživjeli kao Mladi protiv gladi. Okupljamo sve uzraste zapravo. Ne znači da smo samo mi članovi mladi, nego pokušavamo osvijestiti mlade ljude, usmjeriti ih ka trošenju vremena, korisnom trošenju vremena, ka volontiranju, a isto tako kako radimo sa školama i sa djecom, to je to su Mladi protiv gladi, osvještavanje i javnosti, ali i mladi ljudi i pokazati na kraju krajeva cijeloj Hrvatskoj da ima nas koji smo umreženi i koji radimo, koji želimo nešto promijeniti danas u ovoj slici Hrvatske kakva je. Imate nekih 40-ak članova, 20-ak aktivnih volontera koji su baš uključeni u ovu socijalnu trgovinu. Mnogo ste iskustva i saznali podataka od kolega iz Rijeke, je li tako? Od kolege iz Rijeke su bile sad za vikend, nisu stigli na otvorenje. Mi kopiramo taj njihov sistem koji funkcionira već 2 godine kod njih i uvijek u svako doba ih možemo dobiti na telefon i oni nas prate cijelo vrijeme. Potiču naš rad. Ja vjerujem da među našim gledateljima ima onih koji imaju viška, bilo nekakvog praška za rublje, hrane, koji bi htjeli to vama donirati. Kako vam se mogu javiti? Nama je najzgodnije na Facebook profil ostaviti svoje podatke u inbox. To su Mladi protiv gladi. Mladi protiv gladi, naš Facebook profil. I isto tako izvjestit ćemo oglasnu ploču na vratima same socijalne samoposluge unaprijed da ljudi mogu znati kad mogu donirati. Nažalost, onih kojima pomoć takva treba sve više. Je jako puno, da. A ovaj sistem, to jest sustav je jako jednostavan, jer vama neće ništa faliti ako odvojite kilu brašna od sebe. Jel? Puno vam hvala na gostovanju i puno uspjeha u vašem radu. Hvala vam. Ena Šarac, hrabra mlada Osječanka koja se već 11 godina bori s tumorom na mozgu,